Kad smo radili Michelsonov Morleyev eksperiment, onda smo gledali Michelsonov interferometar, koji je isto tako prisutan i u vašoj struci za mjerenje progiba, na primjer mostova, a uz pomoć modeliranja, proračunavanja, prethodnih mjerenja i tako dalje, onda to implicitno određuje da se ovo više neće dogoditi. Slične eksperimente koje smo vidjeli, iako ne s jednim fotonom, može svako od vas napraviti i s običnom tankom maramicom ili gazom koja mora biti malo gušća i laser pointerom. Evo, vidite, ovo je manje više točka, ali kad propustim kroz maramicu vidite da dobivamo pruge. Vi ste vidjeli da smo prilikom računanja pruga koristili superpoziciju električnih polja. Dakle, vratili smo se natrag na elektromagnetizam. I sad ćemo vidjeti još nekoliko pojava za koje će nam trebati teorija elektromagnetizma i električna polja u kompleksnom obliku. Jedna od tih je sljedeća. Prvo, da li znate o čemu se radi? Drugo, da li znate gdje možete vidjeti tu sliku u puno kopija u Zagrebu? Jedna pored druge, cijela jedna velika hala je oblijepljena njima. Negle, teatar. Teatar i TD, ne? Ali što ti ljudi rade? Gledaju 3D film. Ali kad? Prije pola stoljeća su postojali 3D filmovi koji su se gledali sa polariziranim naočalama. Jedno oko je vidjelo okomitu polarizaciju, drugo horizontalno, dakle jedno oko je vidjelo prednji plan, drugo daleki i onda ste imali osjećaj prostora. Isto kao i danas, samo što danas se više koristi cirkularna polarizacija za razliku od linearne koju ćemo sad objasniti. I vidite da je ova ista slika u modi u optičkim časopisima današnjice, gdje treba uzeti another look da bismo mogli bolje koristiti modernu tehnologiju, drugim riječima kupiti njihove instrumente. Što je polarizacija? Pa svaki elektromagnetski val, optički val, svjetlost, foton je transverzalni val. Val nositelj fotona je transverzalni val i svjetlost je transverzalni val. Brzina svjetlosti je fazna brzina takvog vala. I da bismo mogli koristiti polarizaciju, mi ćemo izvesti Malusov zakon koji se svodi na kombiniranje sukcesivno propuštenih kroz filtere električnih polja. Mi ovdje imamo jedan prikaz, ovo je nepolarizirana svjetlost koju propuštamo kroz filter, dakle kroz medij koji će propuštati samo valove polarizirane u jednom smjeru, a neće propuštati u okomitom smjeru. Drugi takav isti filter će onda propuštati samo jedan dio one svjetlosti koju je propustio prvi filter i to možemo prikazati na ovaj način. Dakle, svaki električni vektor će imati amplitudu u određenom smjeru. Amplituda će ovdje biti vektor, recimo u ovom smjeru. Dakle, kad tu istu zraku svjetlosti polariziranu, dakle, vektor polja propustimo kroz drugi filter, onda će vektor koji određuje smjer amplitude prilikom izlaska iz drugog filtera biti dan sa
vektorom N0,2 i međusobno će ta dva vektora zatvarati neki kut heta. Tako da će ukupna amplituda na izlasku iz drugog filtera biti projekcija na vektor prvog filtera. Na taj način mi vidimo da kada računamo intenzitet prilikom izlaska iz drugog filtera, dobivamo taj intenzitet umanjen za kosinus na kvadrat kuta između dva filtera. Sad ćemo napraviti fokus u kojem ćemo to prikazati. Mi ovdje imamo na zidu rezultat prolaza svjetlosti kroz dva filtera koji su međusobno okomito orijentirani. Ako mi jedan od njih, prvi, zakrenemo za 90 stupnjeva, onda vidite da će intenzitet biti maksimalan, to jest bit će jednak intenzitetu koji bismo imali prilikom izlaska iz samo jednog filtera. 45 stupnjeva, znači smanjivanje intenziteta na pola, 90 znači smanjivanje intenziteta na nulu. Sada, što će se dogoditi ako ja stavim treći filter između ova dva pod kutem recimo 45 stupnjeva? Što će se dogoditi? Dakle, da li će imati ikakvog efekta, da li ćemo dobiti maksimalnu svjetlost? Da, evo, maksimalnu svjetlost, kaže kolega. Ne, dobit ćemo upravo prema Malusovom zakonu. Intenzitet od minimalnog, dakle od mraka do polovičnog i opet do minimalnog. Zašto? Zato jer kad računate prolaz kroz prvi filter, vi ćete jednostavno dobiti redukciju na pola intenziteta od nepolarizirane svjetlosti. Dakle, desno, odnosno iz žarulje u našem grafoskopu dolazi nepolarizirana svjetlost i kada mi propustimo svjetlost kroz polarizator, to onda znači da će se intenzitet svesti na pola jer ćemo usredniti po svim mogućim smjerovima prema Malusovom zakonu. Dakle, vaše sunčane naočale su uglavnom polarizirana stakla i samim tim propuštaju samo 50% svjetlosti. No, računajmo sa izlazom iz polarizatora 1 kao sa maksimalnim intenzitetom. Dakle, neka nam to bude naš ulazni intenzitet kojeg možemo označiti sa I0 kao tamo. Prilikom prolaska kroz drugi filter koji je zakrenut za 45 stupnjeva što ste vidjeli tamo u obliku strelice, će se taj intenzitet spustiti na kosinus na kvadrat od 45 stupnjeva, što znači na I0,5. Nakon toga ćemo imati prolaz kroz treći filter, ovaj gore, i tu ćemo opet imati po Malusovom zakonu I0,5 kosinus na kvadrat 45 stupnjeva, što znači to će biti I0 kroz 4. Sad možemo zanimljiv efekt još vidjeti, a to je kako možemo zakrenuti polarizaciju s pomoć niza polarizatora sa takozvanim Zenonovim efektom. Vi vidite, kada zakrenete samo za jedan stupanj, onda će intenzitet samo malo pasti. I kada dalje zakrećete, onda će intenzitet sve skupa pasti za manje od 5%. Drugim riječima, sa puno većim brojem sukcesivnih polarizatora mi praktički možemo dobiti zakretanje ravnine polarizacije za 90 stupnjeva uz neizmijenjeni intenzitet. Sad ćemo se vratiti opet na druge valove, elektromagnetske valove, na jedan drugi način, a to je da vidimo što se s polarizacijom događa prilikom prelaza iz jednog medija
u drugi, odnosno prilikom prelaza iz medija jedne optičke gostoće u drugi. Vi ovdje vidite međusobno okomite valne vektore, vektore električnog polja i magnetskog polja, definirane s obzirom na upadnu ravninu. Kada svjetlost dolazi, ovdje još nemamo definiranu polarizaciju u bilo kojem smjeru, dakle možemo imati i električni vektor i magnetski vektor u toj ravnini, a možemo imati i u okomitoj ravnini. Mi ćemo iz optike ovdje koristiti zakon refleksije i Snellov zakon i definirat ćemo takozvanu reflektanciju, omjer kvadrata amplituda vektora električnog polja i isto tako transmitanciju. Naravno da je R plus T 1, to jest intenzitet se mora raspodijeliti na reflektirani dio vala i na transmitirani dio vala i to je sve što na izlazu imamo s obzirom na ulaz, dakle moramo imati 1. Sad kad pogledamo s obzirom na ovaj zakon o očuvanju energije, kako možemo zbrojiti komponente električnog vektora, zanemarit ćemo magnetsko polje, koncentrirat ćemo se na električno, na način koji je sličan način na koji smo obrađivali i električne struje i elektromagnetske valove, to jest da smo zbog jednakosti lijevih i desnih strana izostavili vremensku komponentu, kompleksni dio polja. I još ćemo uzeti u obzir granične uvjete i Snellov zakon koji će nam omogućiti da odredimo amplitudne koeficijente refleksije i transmisije. Sad vi vidite da ovaj izraz ovdje je u vezi sa kutem pod kojim vektori u pojedinim ravninama upadaju na granicu između dva medija i ti kutevi se onda reflektiraju nakon što kosinus se po Snellovom zakonu pretvorimo djelomično u sinuse u izrazu za amplitudne koeficijente, refleksije i transmisije. Sad se možemo vratiti na polarizaciju i reći ovdje je polarizirano svjetlo ono koje odgovara smjeru električnog vektora u upadnoj ravnini ili okomito na nju. Dakle, mi možemo odabrati polarizaciju tako da električni vektor bude u upadnoj ravnini, možemo odabrati polarizaciju da bude okomito na upadnoj ravnini. I to nam daje onda dva amplitudna koeficijenta refleksije i dva amplitudna koeficijenta transmisije za slučaj te dvije polarizacije. Ovaj slajd nam daje direktnu vezu između reflektancije i transmitancije i kuteva. I sad mi možemo razmatrati što nam ovo kazuje o realnom svijetu, to jest o načinu na koji se svjetlost reflektira od pojedinih površina. Da bismo to vidjeli, pogledajmo ovu ovdje formulu. Što nam ona kaže? Ona nam kaže da ako je upadna svjetlost bila polarizirana u upadnoj ravnini, da ćemo za specifičnu vrijednost ovog tangensa imati nulti izlazni intenzitet, to jest da uopće nećemo imati reflektiranu zraku u tom smjeru. Za koju je to vrijednost? To je za vrijednost kada je ovaj izraz beskonačan i koja definira takozvani Brewsterov kut. Zašto se to zove Brewster? Zato što je Brewster bio engleski optičar koji je fizičar, koji je otkrio tu pojavu jednog dana iz svog hotela, iz svoje sobe, kad je htio promatrati polarizacijsku distribuciju svjetlosti prilikom zalaska sunca. Tada je promatrao odbljesak sunca na staklima prozora Louvra i vidio je da u određenom položaju ne vidi ništa. Kako je to izračunao? To proizlazi direktno iz ovog ovdje. Dakle, ako se uvrsti indeks loma za staklo, otprilike 1,5, dobio se kut od otprilike 56,3 stupnja. To možemo verificirati. Vidite gore, na stropu, imate svjetlu prugu. Cijeli uređaj je vrlo jednostavan. Svjetlost dolazi na foliju, dakle na zrcalo. Reflektira se na komad prozirnog stakla. Djelomično prolazi kroz njega, djelomično se reflektira na zid. I sada ako
je Brusterovo izračunavanje točno, onda se pod kutem od 56 stupnja, na što je ovo sve skupa naštelano, neće reflektirati svjetlost. I prema tome, kada svjetlost dođe do drugog takvog zrcala, onda možemo očekivati mrak. Naime, prvo zrcalo će biti obasjano normalnom svjetlošću. Ono će selektirati polarizaciju u dva smjera, vertikalno i horizontalno. I sad, kad mi zakrenemo naš izvor svjetlosti, vidimo da ovdje više nećemo imati svjetlu prugu, dok će gornja pruga ostati neizmijenjena. Naime, paralelno reflektirana zraka svjetlosti, to jest ona koja je u upadnoj ravnini, će biti potpuno odsutna iz reflektiranog snopa. Kada mi gledamo na ovoj slici ovdje i na ovom prikazu, onda znači kad je svjetlost paralelna sa ravninom koja je okomita na zrcalo, onda će taj dio svjetlosti biti za Brusterov kut potpuno apsorbiran. Paralelna komponenta će biti odsutna pod ovim kutem. Druga komponenta koja je okomita na opadnu ravninu će biti normalno reflektirana kao što je ovdje prikazano. I sada kad ta svjetlost u kojoj nema paralelne komponente, nego je prisutna samo okomita komponenta, dođe na naše zrcalo koje je polupropusno, koje je komad stakla, onda će ta druga komponenta biti reflektirana od tog zrcala ovdje i tu ćemo je vidjeti. Isto tako će proći u vertikalnom smjeru. Kad međutim zakrenemo zrcalo za 90 stupnjeva ovo donje, onda je iz njega odsutna pod kutem od 56 stupnjeva paralelna komponenta. I ta komponenta je nepostojeća u prelasku na ovo zrcalo, ima samo okomite komponente, koja se međutim također ne vidi jer ona je pretvorena u paralelnu. I budući da je pretvorena u paralelnu, kad pada sa donje strane i odbija se, zapravo se ne odbija ništa. To jest, odbija se vrlo malo koliko smo nesavršeno ugodili u ovaj cijeli uređaj. A cijela svjetlost koja se uspjela reflektirati se vidi gore. Dakle, gore na stropu imate onda puni intenzitet onoga što je reflektirano sa donjeg zrcala. Kao što vidite, malo je zvuzlano objašnjenje. Ovdje sam vam htio pokazati da ono što u science fiction filmovima vidite, da se vide zrake smrti, to je laserske, to možete vidjeti samo ako postoji neka disperzija na putu te zrake. Inače, sa strane zraku ne vidite. To ćemo onda koristiti sljedeći puta za daljnje eksperimente.